Ok, ovo će ovako da funkcioniše. Šurimo prvo jednu najbolju anime, pa jednu koja je nja i onda jednu koja je shit. Također, izašlo je bar 300 anime ove godine, tako da je ovo samo naš izbor. Naravno da nismo gledali 300 anime ove godine. Jesi skontao? Super. I idemo! Omedeto! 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 Harry Pottero je, brate, shvati me, kako si se ti našao u top anime 23. Sad ću da vam kažem zašto se našao na spisku. Zato što mister anime voli princes Krofne. Dobra, ajde, ruku na srce, dobra je anime. Zamisli da je neko pomešao One Punch Man sa Harry Potterom i Monty Pythonom, pa će ti biti otprilike jasno. Ova anima je krebasta, meka, sočna, slatka, laka za progutati, kao i princes Krofne koje su mu i osigurale mesto na top listi. Nani kore? Nani kore? Dosadnije u imanju upečatljivu šođo ne znam da li sam ikada gledala, a uspjela sam skibi da ogledam do kraja. Stil je lep, priča je prosječna, dinamika odnosa je zanimljiva i ova anima je mogla da bude top šođo godine. Ali, 1996. godine. Ako hoćeš da znaš šta treba dobar šođo da ima, pogledaj ovaj video, pa će ti biti jasno. Za anime o šećernim jabukama ostavila je gorak ukus u ustima. OMG, zašto sam morala ovo da gledam? Pogledaj prvo na šta liči. Estetike bez. A što se tiče radnje, da li uopšte treba da objašnjavam radnju? Vidi ovo. Kakav ninja, disco ninja, i ne bi bio toliki greh da je ovo najgora scena u ovoj anime, nego je problem što je ovo najbolja scena u ovoj anime. Omedeto! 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 Mnogi su preskočili ovu anime zbog naslova i ideje da je samo Boza Limunada. Iskreno, i jeste Boza Limunada, ali baš je dobro smućkana. Mili Anja od devojke treba da se uda za bulju od Huzbanda, ali on ispade zapravo top Huzbando i da je neshvaćen zbog emocija. Priča je dirljiva, draga i taman dovoljno duboka, i ako se budu više fokusirali na svoju pravu snagu, emocije, a manje na... ova anime će postati nešto stvarno posebno. Nani kore? Nani kore? Šta se desi kada se sretnu devojka koja je dobra i glupa i dečko koji je dobar i jako glup? Dobije se ova anime. Yamada-kun je profesionalni gamer i kao takav pusi je najmanje bitna stavka na njegovoj listi prioriteta. Da li je tako? No, desi se pepeljuga scenarija i iskreno, ona je slatka i mila, on je dobronameran i društven, kao kamen za kupus, i ova priča je taman dovoljno slatka i jedva dovoljno zanimljiva da je gledaš, dok čekaš da ti se skine bolja anime na torrentu. Jedino gore od toga da napraviš anime koja je stvarno shit je da uzmeš nešto što je fantastično i da od toga napraviš shit. Sve što čini Jun Jita tako jezivim je potpuno izgubljeno u ovakvoj adaptaciji. Animatori se trudili, režiser se trudio, ispremačica u studiju se sigurno trudila, takvi su Japanci, ali ne vredi. Ne biva. Počinjem da mislim da ako Zumaki kada izađe 2035. ne uspe da na pravi način oslika Jun Jita kao umetnika, da ću da uzmem mangu koju sam kupila i da skočim u hladnuši na nogavu. Omedeto! Omedeto! Odgledala sam puno anime o zombijima i nijedna mi se nije svidala i ne volim zombije, ali ova je baš dobra. Realno, brate, ja mislim, znaš da ono, ako pogledaš u suštini kapiraš, nema tu šta. Generalno da, samo ja nisam u tom fazonu da neko sad tu meni nešto, tako da to je to. Tako da meni se ova anime zapravo sviđa. Fuck you. Nani kore? Nani kore? Ova anime nije loša, animacija, dizajn, akcija, sve je to lepo, ali hajde da probamo nešto. Jesi gledao Spy Classroom? Jesi, okej, kako se zove glavni lik? Znaš kako izgleda, ali kako se zove? Kako se zove bilo koji lik, bez da gledaš na Google-u? E, pa vidiš, zato što ne možemo ni ti ni ja da se setimo ni jednog imena bez Google-a, zato je ova anime težak mid. Ovo je anime o tome kako da budete youtuberi. Nemojte da budete youtuberi. Studio Vit radio, greotica. Omedeto! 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 Neobična i zanimljiva priča o apotekarici koja se smuca po javnim kućama i dvorovima u srednjovekovnoj Kini. Mao Mao je u suštini nešto što bi napisala Agata Kristi, samo sa mnogo više prostitutki. A ne možemo da zaboravimo ni seksi Evnuha. Da li je Evnuh? Dizajni su prelepi, priča je intrigantna, ima neiscrpan potencijal, hemija između nje i ostalih likova je odlična, jako dobra anime. Definitivno jedna od najboljih 23. Jedva čekam nastavak da vidimo da li Evnuh ima Džioku. To je ipak ono što nas sve najviše zanima. Nani kore? Nani kore? Osim što je ime ove anime kao zvuk koji napravim kad se prejedem ruske salate. Ova anime je ista kao ti i ja, dragi gledaoče, protraćen potencijal. Svet je cool, Helki je jako zanimljiv. Zamisli One Punch Man samo sa glavnim likom koji je možda zlikovac. Ali sve to ispadne mid, jer nije realizovano tako da te uhvati. Mislim, znaš ono. Nema ono da ti zgrabi pažnju kao kad prožderu dete u Promise Neverland u prvoj epizodi. Previše spor razvoj priče je zacementirao na sredini mid liste. Kada kopiraš nešto što je dobro, moraš dobro da ga iskopiraš. Ova anime je očajnički željela da bude Spy Family u modernom dobu, ali su zaboravili da uključe ključnu stvar. Zapravo slatko i dopadljivo dete. Dok je Anja Anđeo, ovo derište je hodajuća reklama za kondome i kontracepciju. Napornije dete ne videh. Užas! To čini da cela anime ode do mojeg. Omedeto! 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 Idemo odmah i jako. 2023. nije bila dobra ni prema kome, ali su anime kao Džigoku Raku pomogle da se preživi. Akcija! Bam, bam, ca, ca, vidi kako pršće. Priča? Vidi misteriju. Dizajn? Gledaju cveće. A žene? Samo jedna. Jer na ovom kanalu ne pričamo o profuknjačama i dronfuljama. Uspeju čak i da povremeno provuku emocije. Ali nismo ovde došli za emocije. Nego idi ti gledaj fight. A pomalo boga mi i sise i dupeta. Ima vala i toga. Čekate? Nani kore? E? Nani kore? Idemo odmah kontraverze. Kako bre Oshi no Ko da bude mid? E pa moj gledaoče, Oshi no Ko je težak mid. Čudna ustiljena priča koja jeste jedinstvena, ali znate šta je još jedinstveno? Cevovod. Animacija kida, glumci je odlični, svašta ide ovoj anime u prilog, ali jednostavno nije udarila u ono, znaš, ono. Koliko je nahvaljena i hajpovana, trebala je biti bolja od... Ali je završila kao lošija od... A to što je pisac tvorac Kaguya Sama je verovatno jedini razlog što ova anime nije završila na spisku najgorih. Ideja je odlična, realizacija je grozna, animacija je ok, dizajn gluma ok, glavni problem je u tim prokletim igrama koje igraju. Ja ne znam da li su mogli da smisle dosadnije i gluplje koncepte za nešto što bi trebalo da su igre života i smrti. A igre su toliko bespotrebno komplikovane da ti postane smešno. Odavno nisam gledala anime i osjećala se kao da radim domaći zadatak. Eto zašto je na listi najgorih, ništa ne razumeš i osjećaš se kao na popravnom ispitu, smor. Tako da, lažov, lažov, nisam besna na tebe, ja sam razočarana. U vreme kada je videti dobar film ređe nego videti poštenog čoveka u skupštini, ovi ljudi izbace ne jedan nego 8 epizoda po sat vremena i svaka je kao vrhunski sci-fi thriller. I očekivano od tvorca Monstera, priča je odlična, duboka, teme priče su vešto upletene u narativ i animaciju, svaka epizoda je malo remek delo za sebe. Gezihto je odličan Pinokio, tako da ako hoćeš da malo ispereš svoje anime nepce sa kvalitetom, odmah gledaj Plutona. Nani kore? E? Nani kore? Odmah da kažem, Tomo Chan je draga i mila i jako mi se svidala cela anime. Od svih anime na mid spisku, ova je bila daleko najbliža listi najboljih. Kvalitetan shoujo, relativno dubog, drag i često jako smešan. Ono što je sigurno je da, za razliku od kutka, fuckboy u ovoj anime sigurno neće ostati suvog creva, ako se Tomo Chan pita. Idi gledaj ovu anime, zabavna je zapravo. Hero je slab i treba da se snalazi i dovija kako da iskoristi svoju jedinstvenu veštinu. Sve bi ovo bilo divno i krasno, ali heroj prestane da bude slab bukvalno u prvoj epizodi. Bravo autore, gluperdo! Ova anime ti je ekvivalent toga da dođeš na slavu i preskočiš meze, pa preskočiš sarmu, pa preskočiš i pečenje i kao kreten odmah s vrata navališ na rozen tortu. Rozen tortu! Užas! Omedeto! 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 Jebote, ne pamtim kad sam tako brzo iskreno zavolela anime skoro do nivoa koliko volim Bliča ili Gokua. Remake anime iz 80-ih, ali sve su učinili boljim, sve je vrh i sve je ca, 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 taman odmerene emocije. Ne mogu da verujem da se radnje jako često fokusiraju na politička pretumbavanja Japana u 19. veku. I ne da nije dosadno, nego gledam ne trepćem. Kenshin je potpuni car, Kaoru je car, Jahiko je car, Sanosuke je car, idi bukvalno odmah gledaj, šta čekaš, go, go, ca, ca. Nani kore? E? Nani kore? Vrlo vrlo inovativna ideja za isekaj. Nagledala sam se vala svega i svačega, ali vending mašine do sad ne videh. I trude se oni, stvarno se trude, ali prc, kako će on nju da jebava? Mislim, stvarno pokušavaju, ali im ne ide, ne biva. E, moj kutko, ostade ti suvog creva. Znate šta je ovde najveći problem? To što mi se ideja mnogo sviđa. Koncept kao isteri pračeta. Bog mora da skuplja vernike da bude jači i prilazi tome na praktičan način. Do jaja. E sad, šta je drugi najveći problem? Ovo. Vidi ovo. Vidi! Kako se ovako nešto uopšte desi? Da li je neki producent izvršio harakiri zbog ovoga? Koliko god je koncept dobar, ovakav nivo animacije je jednostavno previše loš da bi se ozbiljno shvatio. Idi vozi taj traktor negde drugde. Next! Što se tiče nastavaka, ova godina je bila baš bogata. Bleach, Demon Slayer, Jujutsu Kaisen, Titan i Bungo, Spy Family, Dr. Stone. Dobro se jelo ove godine sa posebnim naglaskom na Bleach, koji u ovako surovoj konkurenciji bio... Ali svi toliko kidaju da moraju da budu kategorije za sebe, obavezno gledaj. I na samom kraju anime kojima treba, kako bi to moja baba rekla, da se oda počas. 3 isekaja su izašla i bili su baš cool. Ovaj što kuva u prirodi, ja ne znam kad sam gledala tako chill anime, pustiš mozak na otavu i gledaš u Vuka i Lika kako kuvaju. Toliko lepo kuva da ogladneš dok gledaš, baš opuštajuće iskustvo. Ova što štedi za penziju, to je baš dobar i originalan isekaj koncept, gde naša heroina hoće da zaradi brdo para za penziju u drugom svetu, a da bi to postigla trebaće joj pomoć paramilitarnih organizacija. Tako je, vojske. Haos i komedija, o ovoj anime se nije pričalo onoliko koliko zaslužuje. Obavezno baci pogled. I na kraju ovaj što je smršao u drugom svetu, sve mi se svidalo. Glavni lik transformacija stil waifu, Akatsuki, vidi ga kako je sladak. I najto isto. Svaki element ovog pomalo generičkog isekaja mi je baš legao. I kad se sve skupi, baš je uživancija. I eto ljudi, to je to. Nadam se da ste uživali u našem spisku. Ono što smo izostavili, a sigurno smo svašta izostavili, napiši u komentarima koja se tebi najsvidala. Ne zaboravi like, share and sub. Toliko od nas. Srećni praznici svima. Matane!